Evo, Dalibore, danas je Međunarodni dan konobara. Ti si mladi konobar, ali pretpostavljam da imaš puno iskustva, pa daj reci našim čitateljima koje su to narudžbe koje najviše iritiraju konobare. Pa recimo neke smiješne narudžbe, evo reći ću jedan primjer, kratka kava sa dva šećera ili deci mineralne, unutra moram staviti vruću vodu. Mene to recimo malo nervira, ali to su gosti, kao što se kaže u gostiteljstvu, gosti su uvijek u pravu. Dalibore, šta ti je najteže u konobarskom poslu? Ha, znate šta, svaki posao je težak na svoj način, ja ga volim, radim s ljubavlju. Recimo, najteže je stajanje, ali eto, to prihvatim kao dio posla i to je to. Evo, Dalibore, znamo da je konobarski posao težak. Reci mi, nisi se sigurno nerijetko susretao sa ljudima koji su pijani za šankom i malo naporni, dosadni, jel? Kako, na koji način se to najbolje rješava? Najbolje rješava uz humor. Konobar treba ostalo biti psiholog i riješiti to na što kulturni i mogući način. Evo, to je po meni. Znači, konobar je dosta težak posao, nije samo posluživanje gemišta i ostalih stvari, nego to je procjena isto također ljudi.